Gospodolska spada u najstarija marijanska svetišta na Balkanu. Naša produkcijska kuća već tradicionalno poprati hodočašće Gospe Olovskoj uz 1. svibanj. Svetište Gospe Olovske je najstarije marijansko svetište na Balkanu, a hodočasti se na 1. svibanj. Vrbosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić predvodio je ovogodišnju svetu misu pred nekoliko tisuća katolika koji su hodočastili Gospi Olovskoj. Najstariji zapis o Gospi Olovskoj datiran je na 10. travanj 1454. godine u Dubrovačkom ljetopisu. Uz sliku Gospe Olovske hodočasnika okuplja i crni kamen. Crni kamen je pocrnio od hodočasničkih svijeća. Nije ništa drugo doli ostatka zida koji pobuđuje uspomene na staro svetište čija su zdanja nasilno uništena 1. i 2. kolovoza 1704. godine. Kardinal Vinko Puljić, obraćajući se novinarima, kazao je o Gospi Olovskoj. Nakon, skoro rekao, 14 godine, 26. prvi puta smo bili, pa htio sam da ljudi probude radost vjere, da na neki način liječe one rane koje nose u duši i da ojačaju se u nošenju svakodnevnih križa, da se ne boje života. A to posebno krijepi molitva s Marijom i Mariji, jer kao što je ona apostolima bila zajedno s njima u molitvi, tako i danas je i s nama kao darovana majka s križa, da i mi kao učenici Isusovi s Marijom idemo kroz ovu svakdašnicu. Na poseban način, kada ljudi doživljavaju jednu atmosferu u javnosti gdje nema Božjeg duha, gdje nema onog morala, gdje nema dostojanstva čovjeka, da vjera vrati taj Božji duh upravo u svakdašnicu, da čovjek shvati materijalno je potrebno, ali nije sigurnost. I smatrao sam da, a i sam sam htio doživjeti, i sam sam čovjek koji je ljudski ranjen, jer sam brojne jade vidio i Bogu sam htio zahvaliti prvo što sam preživio, a drugo što stvarno trebam hrabriti ljude, da bi mogao hrabriti, moram i sam se ohrabriti. Susret s kardinalom Vrbosanske nadbiskupije iskoristili smo i za pitanje o mjestu i ulozi medija, novinara i medijskih kuća u kreiranju društvenog okruženja. I volio bih kad bi mediji shvatili da su oni u službi čovjeka, da prenesu istinu u ljubavi. Vrlo je opasno ako mediji manipuliraju sa namještenom istinom koja može uništiti čovjeku nadu i ohrabrenje za život. A posebno zadnje vrijeme svjedoci smo da je previše negativnog naboja. Ispada da treba cijelu Bosnu zatvoriti u zatvor. Ispada da su svi lopovi, ispada da su svi kradljivci. Ma ne možemo dozvoliti da u javnosti glavnu ton daje lopovluk, manipulacija, krađa ili kriminal. Moramo dati do znanja, u ovoj zemlji toliko je ljepote, toliko poštenja, toliko žrtve, toliko zauzimanja. Ne smijemo nijekati i ono negativno, ali ne smije glava davati glavni ton. Zato smatram da je krivo samo dati negativni prizvuk atmosfere u Bosni i Hercegovini.